25 godina prijateljstva gradovi Nitra i Osijek proslavit će ovog ljeta raznim svečanim događanjima. Iza oba grada brojni su projekti, a pred njima i neki novi planovi, uglavnom vezani uz gospodarstvo, industriju i razvoj turizma. Ono što možemo jedni druge svakako potaknuti, dakle, u nekakvim načinima privlačenja turista u naše gradove, ali i privlačenja mladih ljudi koji trebaju doći živjeti u naše gradove. Mi smo veličinom tu negdje, dakle, mi smo ostali i dalje malo veći grad, ali jedan i drugi grad su sveučilišni gradovi i doista puno toga nas povezuje. Naši gradovi imaju toliko toga zajedničkog što se tiče povijesti, industrije, obrazovanja. O svemu smo tome danas razgovarali, pretežito o suradnji u području industrije, što će, nadam se, dovesti do konkretnih projekata u bližoj budućnosti. Slovački dogradonačelnik poslije sastanka je obišao i sam Salori, sam lova, ribolova i turizma na Pampasu.